Kada ste posljednji put prošli kroz Obrovac, šarmantno mjesto smješteno na rijeci Zrmanji? Ili možda još bolje pitanje, kada ste posljednji put tu zastali? U sljedećih nekoliko minuta daćemo vam dovoljno razloga da to poželite učiniti što prije. Zahvaljujući ljudima koji su odlučili preurediti stari zapušteni hotel, vizure grada izgledaju sve ljepše. Obrovac je jedna neistražena destinacija i jedna ljepota Hrvatske koju mnogo građana nije vidjelo još. I upravo naša rijeka i naš prekrasni kanjon, naš prekrasni slapovi, a i ljudi, svi mi ovdje koji živimo, koji boravimo. I sad imamo novo otvoreni hotel gdje imate gdje i doći prespavati, dobar jedan pravi restoran. Hotel je zadnje što je radio 2007. godine, od tad je zatvoren, napušten, devastiran, u derutnom stanju. I moj prijatelj koji je zajedno s menom prepoznao budućnost ovog grada i koji se isto tako, moj prijatelj Atila Angalj, koji se zaljubio ovaj grad i želio je da nešto napravimo od ovog grada, da probudimo nešto malo grad. I odlučili smo se na kupnju hotela i uspjeli smo u kratkom roku, u 8-9 mjeseci smo ga čak i rekonstruirali, napravili sve i stavili u pogon. Svi su nam govorili, vi niste normalni, to vam je grad duhova, to je, tu tamo niko neće doći, tamo niko ne ide, bacit ćete novac. Mi, što je on rekao, mi idemo dalje i najbolji idu za nama, tako da ne gledamo iza, idemo naprijed. Eto. Nakon 16 punih godina je Obrovac dobio ponovo jedan renomirani restoran gdje ljudi mogu izaći navečer do kasnih sati, do 12-1 sat. Mladost grada Obrovca je imala napokon gdje provesti svoje mirne obiteljske večere i izlaske, a to jest kod nas u restoranu. Iako nije sve išlo glatko, optimizam ovih vrijednih ljudi na kraju se isplatio. Pred samo otvorenje hotela, koji je bio ono do zadnjeg detalja uređen, dogodila nam se velika poplava, tako da nas je unazadilo nekih mjesec i pol dana. Ali uspjeli smo se izvući, renovirati ponovo sve što je se oštetilo u poplavi. Smo to brzo zaboravili i krenuli dalje. Ekipa iz kuhinje formirana je od lokalaca koji nisu imali veliko iskustvo u ovom poslu. Međutim, uz veliku podršku metroa uspjeli su nemoguće usavršiti se toliko da se već prvi mjesec u hotelskom restoranu tražio stol više. Metro kao firma uvijek pokušava podržavati poduzetnike maksimalno u njihovom poslovanju, što je i logično. Ako oni bolje rade i mi bolje radimo i svi su sretni i zadovoljni. To se radi kroz niz alata, što od dobre ponude, što oko dostave koja dolazi u 24 sata na lokaciju, što oko diš alata koji su ono podupiru digitalizaciju poduzetništva i slično. Međutim, ovako se ukazala jedna prilika gdje mogu ja i osobno biti involviran i pomoći njima kako bi razvili neku svoju priču sa modernim pristupom, tradicionalnim nekakvim jelima koji se ovdje događaju. Meni je bilo izrazito zadovoljstvo i raditi sa curama u kuhinji. Dva dana smo tu radili, spremali, kuhali i mislim da smo postigli i došli do neke razine koja je zadovoljavajuća za njih, a koliko čujem i za goste koji su cijelo ljeto dolazili. Jako puno nam pomaže njihova web stranica M-Shop, jer pogotovo jer smo mi malo dislocirani i kad su gužve, traje nekih 45 minuta do sat vremena do Zadra, preko M-Shopa naručimo dan prije, metro nam ažurno to sve dostavi. Ovaj, kako kažu, zimi poprilično uspavani grad u kojem van sezone živi svega 500-tinjak stanovnika, hotel i restoran održavati će vibrantnim tijekom cijele godine. Obrovac je poseban jer on uopće nije imao razvijen turizam, tako da nismo znali šta nas očekuje niti u kojem smjeru će ići, ali budući da ima te prirodne ljepote koje ima, ljudi sve više traže odmor, aktivan odmor, avanturistički odmor. Ja sam bila sigurna da je to pravi projekt. Hrvati nam staju, dolaze i to nam je jako drago. Većina, recimo, ako ide starom cestom, pa onda smo im nekakva usputna stanica, puno njih se iznenade jer nisu još dobili tu informaciju da je hotel otvoren i da smo tu. Tako da, evo, radimo jako na marketingu i nadam se da će šta više ljudi saznat, da će nas doći posjetiti od školaraca do odraslih ljudi. No tek što su otvorili, planiraju nove poduhvate. Naime, zanimljivo je da niz rijeku Zrmanju nerijetko zaplove i motorne jahte, pa će i nautičari osim prirodnih ljepota imati još jedan razlog da posjete ovaj kraj.
Mi smo već krenili u pravcu suhe marine i nekih drugih projekata, ali glavni cilj nam je hotelska marina. Većina ljudi iz kontinenta nekako zaobilaze ovaj dio baš ili ga koriste onako za brzinski dnevni izlet. A ovdje ima jako puno lijepih stvari za vidjeti. Da bila to Velebit, Paklenica ili Zrmanja, kanjon Zrmanje, rafting na njoj, odlična gastronomska ponuda ovdje. I tako da sada postoji način na koji se može provesti dan, dva ili produženi vikend pogotovo. Mislim da je destinacija fantastična. Mahom se obnavljaju i pročelja brojnih obrovačkih zgrada, no nećemo još otkriti o kakvom se unikatnom projektu radi, jer vjerujemo da nećete požaliti ako se u istraživanje ovog kraja odlučite otisnuti i sami.